Kombinacija različitih čimbenika pokrenula je stvari na tržištu električnih automobila, od povećanja ponude na tržištu i državnih subvencija do porasta cijena goriva. Prema podacima Uprave za neizravno oporezivanje Bosne i Hercegovine, u 2022. godini u Bosnu i Hercegovinu je uvezeno 70 hibridnih i električnih automobila, potvrdio je Ratko Kovačović iz Uprave za neizravno oporezivanje BiH. Iz godine u godinu postepeno, ali polako još uvijek raste uvoz vozila na električni pogon, odnosno hibrida. Činjenica da to nije još uvijek u značajnoj mjeri, vjerovatno je razlog i u tome što praktično još uvijek u Bosni i Hercegovini nisu jako razvijena mjesta gdje se takvi automobili mogu puniti strujom. Podsjetimo, Vijeće ministara Bosne i Hercegovine je u srpnju ukinulo carine na uvoz električnih automobila u BiH i smanjilo s 15% na 5% carinsku stopu za uvoz hibridnih automobila. Ova mjera je konkretna financijska potpora građanima te javnom i privatnom sektoru za kupovinu i uvoz te vrste automobila s ciljem smanjenja zagađenja zraka i bolje zaštite okoliša te podizanja sigurnosti u prometu, navedeno iz Vijeća ministara nakon sjednice u Sarajevu. Električni automobili nisu budućnost nego sadašnjost automobilske industrije, ističu iz autosalona koje smo kontaktirali. Poručuju kako je u odnosu na prošlu godinu potražnja porasla. Trenutno imamo isporuku za jednu firmu 35 elektrovozila koja će biti korištena isključivo po gradu, gdje domet ovog vozila o kojem pričamo nekih 270 do 300 km, i oni su izračunali da im odgovara baš takav tip vozila. Lani nismo to isporučili, nismo imali takve upite, a ove godine imamo i sve više i više će doći do toga. S obzirom na uvođenje i povećanje državnih subvencija i olakšica, za očekivati je, ukoliko se ovakav trend nastavi, kako će elektromobilnost u Bosni i Hercegovini rasti, te se povećati i broj električnih automobila.